šli varanka, to je klasika, ove još i dobro izgledaju kakve su šljive ranke danas u Levču. Mladih malo ima, jedan snimak imam, gdje su sađene mlade i gdje se redovno režu. Evo, ona tamo je podmlađena, međutim, opet su izbili stupovi po 3-4 metra. Treba je sada ponovo skratiti. Žalosno, suše se, treba ih prorediti. To je to. Pozdrav i zapratite naš kanal Voćarstvo i vinogradarstvo na YouTube.